Frigorecco. Zovem se Ante Ercegović, u GSS-u sam od osnutka u stanici Šibenik. Najveća me je želja bila da radim sa psima, odnosno pasima, i nabavio sam prije 10 godina jednu kujicu, isto bila je štene, i vježbajući smo uspjeli je doći do izvrsnosti. Bila je negdje oko između 5-6 najboljih pasa u Hrvatskoj. Tražila je u ruševinama, šumi, na vodi, snijegu, lavine. I sad kako je ona uginula, nabavili smo drugog psa. Ovo je nova kujica u stanici Šibenik, koju smo, zahvaljujući dobrim ljudima iz Zagreba, gospodin Željko nam je donirao, odnosno darovao. Inače su jako cijenjeni i skupi. Kujica se zove Tunja. Sad nam predstoji treniranje i vježbanje. Malo je problematično što je ova korona, pa onda se ne možemo družiti sa drugim ljudima i pasima. Ali vjerojatno će i to proći, pa ćemo od nje napraviti ponovo, odnosno novog psa koji će tražiti izgubljene u šumi ili ne daj Bože u ruševinama. Nabijem u malo gamiša. A što ti smišta? Ovo meni je neobična situacija, ovako nešto. Come on, come on, come on.